Ti imaš stare kompjutere i ne znaš gdje ćeš s njima. Doniraj ih Labdu. Tako ćeš pomoći da svijet bude malo bolji. Jer mi nosimo milijone starih kompjutera tamo gdje je znanje najpotrebnije. Pritom briše Labdu sve povjerljive podatke i instalira djeci prilagođene programe učenja na njihovom nacionalnom jeziku. Naši leteći i transportni volonteri nose tvoju IT donaciju CO2 neutralno djeci, školama, domovima djece bez roditeljskog staranja i izbjegličkim projektima. Možeš čak i online pratiti kako i gdje tvoja IT donacija ide. Uz pomoć tvojeg kompjutera, djeca, omladina i izbjeglice dobivaju IT znanje i obrazuju se. Ako se ipak kompjuter pokvari, bit će besplatno zamijenjen i reciklovan bez štete za životnu okolinu. Labdu, zajedno možemo pomoći.